Господа дай. Jedna spomenica domovinske zahvalnosti. Samo malo. Druga spomenica domovinske zahvalnosti. Pustite ga ljudi, pustite ga. Evo je malo samo bravo, nemoj biti premijana. Mi se dobro znamo, mi se dobro znamo. Samo bravo. Gospodo, akcija Oluja. Samo otvaraj, bravo. Gospodo, akcija Ljeto. Tako je, bravo, otvaraj. Samo malo. Ovdje je zahvalnica od ministra pokojnog gospodina Gojka Suška. Ja danas nemam ništa. Postavljam pitanje čim sam ja, prijatelj, ovo su originali. Zajednički moramo stati svi. Kako smo spustili puške 91. trebamo danas stati svi skupa. Ne, ja sam iz Čitluka. U Čitluku nema udruge, nema ništa. Samo malo, neka. Nema je u Čitluku. Čitlučana nije briga za nas. Nije. Ja sam se zato prijavio ovdje. To je činjenica. To je činjenica. Hvala vam na razumijevanju. Dao bi puno podršku u rukovodstvu koji vodi ovaj skup i nas koji predstavlja gore prema federaciji, odnosno Bosni i Hercegovini. Ovo što se radi, što je do sada, ja bih samo postavio pitanje zapovjednicima ovdje sada jedno pitanje. Da oni iziđu tamo, gdje je taj spisak koji su oni imali kao zapovjednici, su morali imati spisak koji njemu na tarifu. Šta su potpisali? I što su. To su morali imati i zapovjednici, ili tako? Da li su oni uznali? Ja ću vam govoriti način za potrebe koji sam zapovjedao. To su spiskovi napravili 96. godine da mi ne bi sad govorili, ajmo ih praviti. A vi te spiskove provjerite pa vidite. Morate vi gospodine Zabijeni, svi možete. Samo neću ljudi. Znači ja ću vam dostaviti opskog stožera, malo prije kada je gospodin koji je broj, a najprije bi opski stožer, prija brigadin komitija. Znači, opskog stožera će dobiti treću bojnu pripadnike, koliko je mjeseci, ko pravija i ime oca. Znači, za svaku. Da li ste vi i još, da li ste vi kao zapovjednici stojite uz ovi zaboravljeni? Dobro večer svima, sve vas skupa pozdravljam. Radno predsjedništvo, pozdravljam tajnika, gospodina Hrstića. Stojim sa ovim i potpisujem sve što je malo prije rečeno, samo ću ja to malo šire. Nikada nisam potpisao ni jednu zapovjednu. Nisam izmislio nikad nikome dužnosti, ni u ratu. Ono što bi rekli vodilja. Neka iko u ovoj općini prozove. Ako sam bilo kakvu uslugu učinio za jednu maru, neka me prozove, za bilo što ono što se tiče borbenog sektora, odnosno rata, što se moglo tada tražiti. Evo, rok mi se dana svima, jedan nek dođe ovdje nek izađe za palice kod spomenika onda bez ima. Evo sad pitajte, još ako imate nešto. Ja sam i u ratu stajao ako pred ljudima, mi sam govorio samo ovo četiri tamo je dalje. Pa oni koji me znaju, znaju. I nismo svi zapovjednici isti. Nismo. I ne znam. Pa kad govorim istinu da je govorim, jer je čije i Bogu da. Ne morate nas više samo stavljati u zapovjednike, ovakvi su načini. Ima zapovjednika dobri, ima zapovjednika loši. Mislim da to nije jasno. Ja vas je uvijek pozdravljam i stojim vam i na usluzu vam dodatno.